U cilju što bolje prezentacije Hrvatske na japanskom tržištu, Hrvatska turistička zajednica u suradnji sa sustavom turističkih zajednica priredila je u terminu od 19. do 24. studenog ove godine studijsko putovanje za predstavnike radne grupe Hrvatska pri udruženju japanskih turističkih agencija. Studijsko putovanje za 10-ak japanskih predstavnika obuhvaćao je posjet Zagrebu, Varaždinu, Lepoglavi, Samoboru, Trakošćanu, Opatiji, Lovranu, Lovranskoj Dragi, Rovinju, Motovunu, Poreču, Fažani, Nacionalnom parku Brijuni i Karlovcu. Tako ih je 20. studenog u Lepoglavi ugostio Mirko Varović, gdje su se posebno zainteresirali za lepoglavsku čipku. Posjetili su muzej čipke i čipkarstva u osnivanju, crkvu, Jamnićevu galeriju, zadrugu Lepoglavske čipke i dom kulture. A nakon obilaska uputili su se prema Trakošćanu i Varaždinu. Udruženje japanskih turističkih agencija je krajem siječnja 2009. godine u suradnji sa predstavništvom Hrvatske turističke zajednice u Japanu osnovala radnu grupu Hrvatska koja ima za cilj promidžbu Hrvatske u Japanu te povećanje broja turista s ovog tržišta. Osim promidžbe, radna grupa radi i na predstavljanju običaja prilikom putovanja japanskih turista kako bi budući turisti mogli uživati u hrvatskim prirodnim i kulturnim ljepotama te istodobno imati kvalitetnu uslugu. Nakon završetka studijskog putovanja 24. studenog u zagrebačkom hotelu Westin održao se i edukativni seminar za predstavnike turističkih agencija, hotelijera i turističkih zajednica. Na seminaru su predstavnici radne grupe Hrvatska održali predavanja koja su obuhvatila sve informacije koje su važne za poboljšanje hrvatske turističke ponude te kako osigurati što bolje uvjete za prihvat japanskih turista u zemlji.